čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. veljače 1915. sa naslovom Služba anđela. Ključni tekst. Anđeo Jahvin tabor podiže oko njegovih štobalaca da ih spasi. Psalam 34. 7. stih. Postoji manje ili više poteškoća povezanih sa svim pokušajima da razmišljamo o velikom Jehovi, njegovom karakteru i njegovoj moći. Izgleda da Sveto pismo ukazuje na to da je Bog koristio različite načine da pokaže svoju moć svom narodu, Židovima tijekom židovskog doba i kršćanskoj crkvi tijekom evanđelskog doba. Mi mislimo da ne bi bilo neispravno razmišljati da se riječ anđeo može odnositi na bilo koje sredstvo ili silu, bilo živa ili neživa, koju bi Bogu bilo po volji koristiti u povezanosti sa službom. Bog može učiniti vjetar ili plamteću vatru svojim glasnikom. On može učiniti velikog arhanđela ili manje nižeg anđela svojim glasnikom. On može upotrijebiti kao svog glasnika što god ili koga god on izabere da ga opremi sa potrebnom snagom. Baš kao što bi predstavnik ovih Sjedinjenih Država, bez obzira na svoju vlastitu sposobnost ili položaj, bio prepoznat kada bi išao u neku drugu zemlju. Detalji o tome kako svemogući zna za naše molitve, naše misli, naše riječi, naše potrebe, nisu sadržani u Svetom pismu. I očito, stoga nije neophodno da ih mi trebamo razumjeti do u pojedinosti. Mi ne smatramo da i jedan ograničeni um može shvatiti Boga. On je previše velik da bismo ga shvatili, premoćan za nas da bismo razumjeli u potpunosti njegove moći, njegovu sposobnost. Ipak, mi možemo shvatiti neke stvari što se tiče Boga, istoga smo pozvani u Svetom pismu, da ga proučavamo u skladu s njegovim otkrivenjem. Pretpostaviti da je Bog posvuda, u svakom kutku prostora po cijelom svemiru, čini nam se apsurdnim, nešto što se ne naučava u Bibliji. I pretpostaviti da Bog poznaje svakog malog punoglavca, mikrobe, ili da on čak poznaje svaki postupak svakog člana ljudske obitelji, kada postoje milijarde istih, izvan je našeg razumijevanja. Ako bi ograničili Božju pažnju na crkvu, ovih još uvijek ima na tisuće, i sposobnost za razumjeti i baviti se sa 10 ili 20 tisuća ljudi istovremeno čini nam se nemogućim. Niti bi takva priprema bila nešto što bismo mi očekivali od Boga da ima. Bilo koje ljudsko biće koje bi pokušalo baviti se čak i sa 100 ljudi i znati sve što se događa, smatalo bi se veoma nemudrim. Umjesto toga, on bi mogao imati različita posredstva kroz koja bi njegova volja bila izvršena od tih 100 ljudi, kroz koja bi on mogao znati što je bilo učinjeno i posredstvom kojih bi oni mogli znati njegovu namjeru što se tiče djela. Njegova općenita spoznaja o stvarima ne bi podrazumijevala da bi on bio u svakoj sobi u kući istog trenutka, niti da zapaža svaku osobu istovremeno. Međutim,
U našem sadašnjem tekstu mi smo skloni misliti da riječ anđeo koju je upotrijebio psalmista ukazuje na duhovna bića. Naš razlog za takvo zaključivanje je da su gospodinova otkrivenja u starim vremenima prije pedesetnice bila gotovo sva preko duhovnih bića. Oni su se materializirali i dematerializirali, nestajući iz vidokruga. Izgleda da Sveto pismo općenito ukazuje na to kako je Božje ophođenje sa njegovim narodom u tim ranijim vremenima bilo kroz anđele. Što se tiče ovog evanđelskog doba koje upravo završava, mi vjerujemo da je Bog pokazao veću brigu u svom ophođenju sa duhovnim Izraelom nego sa tjelesnim Izraelom, jer duhovni mu je Izrael bliži kao njegova kuća sinova od tjelesnog Izraela kao kuće slugu. Međutim, Bog očekuje od kuće sinova da hodi po vjeri, a ne po gledanju. Mnogo uzvišeniji hod. Stoga njegova očitovanja tima nisu takva da privlače pažnju prirodnih osjetila. Ipak ona su jednako stvarna. Oči gospodinove. Mi čitamo da Jahve svojim očima gleda po svojoj zemlji da bi se ohrabrili oni kojima je srce iskreno prema njemu. Također, oči su Jahvine na svakome mjestu i budno motre i zle i dobre. Međutim, to nam ne prenosi misao da Bog osobno gleda svaki pojedinačni postupak svake osobe na zemlji, nego da on ima spoznaju o stvarima po cijelom svijetu kroz svoju moć, svoja posredstva. Te oči na koje je ukazano gospodinom su utjecaj, njegova sposobnost poznavanja, bez obzira na sredstva. Bilo da je njegova moć pokazana i njegova volja izvršena kroz anđele ili kroz druge sile i posredstva, nije bitno. Ništa više nego bi bilo u našem slučaju u izvršavanju naših želja. Ako bismo se željeli upoznati oko izvjesnih stvari u Filadelfiji, postojale bi različite metode posredstvom kojih bi mi to mogli saznati. Jedna djelotvorna metoda bila bi telefonirati i stupiti u izravnu vezu sa pojedincem pod uvjetom da on ima telefon. Ili posredstvom telegrafa mi možemo poslati poruku ili mi možemo poslati glasnika izravno drugoj strani, pješice ili vlakom ili nekim drugim prijevoznim sredstvom. E sad, ako čovječanstvo ima te različite načine ostvarivanja svojih zamisli, mi možemo shvatiti još više našeg nebeskog Oca, razmišljajući o njemu kao onome koji ima potpunu sposobnost da stupi u komunikaciju sa svojom djecom i koji ima različita posredstva komunikacije. Bog ima sredstva, nema sumnje, daleko nadmoćnija od naših. On nam nije jasno otkrio stvar, izuzev što nam on kaže da je on obaviješten, što se tiče svega u odnosu na nas, isto tako kao i što se tiče svih zbivanja u svijetu. On nam kaže da su anđeli njegovi sluge i da su oni zaduženi za njegov narod. Nisu li svi od duhova oni koji izvršavaju uloge i poslanici u službi dobra onima koji trebaju primiti u baštinu spasenje? Oni ne služe u smislu da nam izravno daju kruh, niti u smislu da kuhaju našu hranu, niti grade naše kuće. Oni ne služe na niti jedan od tih načina. Kako nam stoga oni služe? Mi ne možemo jasno znati kako oni služe, izuzev iz riječi našeg gospodina Isusa da anđeli Božjih malih uvijek gledaju lice Oca, uvijek imaju pristup njemu.
Činjenica da ti anđeli predstavljaju Gospodinove male podrazumijeva da oni imaju neposredan pristup Bogu i da im On odmah poklanja pažnju. Od koje bi koristi bilo da Otac prima anđele u svoju prisutnost, osim ako ne bi bilo nešto za prenijeti mu? Mi razumijemo da Bog zna za ono što nam se dešava i za naše interese, kroz metode s kojima mi nismo upoznati. Međutim, mi možemo pretpostaviti da su mediji koji su korišteni velikim dijelom anđelski glasnici. Poglavar svake poslovne kuće i bankarske institucije ima izvjesne zakone, izvjesne propise koji upravljaju svim poslovanjem firme. Upravo tako i Bog ima izvjesne zakone koji upravljaju prirodom. Nije neophodno da se mi molimo Bogu da se zemlja okrene oko svoje osi i da može doći sutra. Mi možemo biti sigurni da svemogući, onaj koji predstavlja točnu pravdu i beskonačnu mudrost, ima zakone koji upravljaju cijelim njegovim svemirom. Da anđeli imaju uvid u te zakone i da su oni Jehovini izaslanici, baš kao što zemaljski sud može imenovati zamjenika da sjedi u javnom uredu i preuzima informacije. Naš Gospodin Isus, glavni glasnik. Ako u povezanosti s našim tekstom mi također imamo na umu riječi našeg Gospodina prije njegovog uzašašća, i evo ja sam uvijek s vama do svršetka doba, mi ćemo razumjeti da je naš Gospodin Isus glavni glasnik ili anđeo Jehovin. On je zasigurno bio glavni glasnik evanđelskoj crkvi. Mi stoga smatramo da Bog kroz anđele i druga posredstva upravlja svijetom, posebno se brinući za svoj narod kroz našeg Gospodina Isusa Krista, koji je glava svih božanskih duhovnih sila i zaduženi da se brine za sve Jehovine stvari. Mi smo bili dovedeni u Kristovu školu. On je naš učitelj. Kada mi idemo k Ocu u molitvi, mi ne ignoriramo tog učitelja, nego mi idemo u njegovo ime. I mi ne trebamo pretpostavljati da bi ga Otac ignorirao. On bi bio Očev predstavnik u ophođenju s nama. Međutim, mi ne trebamo pretpostavljati da Gospodin Isus ima svaki detalj svjetskih zbivanja pod svojim osobnim nadgledanjem, nego da ga ti anđeli obavještavaju o svemu što je god potrebno i da stoga postoje izvjesna načela koja djeluju. To nam se čini kao razumna i logična priprema u božanskom djelovanju. Mi u tome nismo dogmatični, nego samo kažemo da je to privlačno našem umu. S obzirom na činjenicu da je crkva bila stavljena pod posebno vodstvo Gospodina Isusa, ne bi bila neuvjerljiva misao da se je Jehova utaborio uokolo svog naroda kroz Isusa i da su anđeli pod njegovim vodstvom. Ako je Sotona glavar svoje grupe anđela, tako bi naš Gospodin imao anđele pod svojom kontrolom. I on bi bio njihovim knezom. Mi čitamo o tome što je Aleksandar Veliki ostvario i što je Napoleon Bonaparte učinio, bez obzira na činjenicu da su oni imali tisuće pod sobom da izvrše njihovu volju. Mi stoga razmišljamo o svim duhovnim bićima da su pod upravom i vodstvom Isusa Krista. Bog je u njegove ruke povjerio svu vlast na nebu i na zemlji. Svi su mu Boži anđeli bili podloženi i kroz njih su pod kontrolom našeg Gospodina nadgledani svi interesi Božjeg naroda. Mi tako mislimo i volimo tako razmišljati. Izbavljenje na različite načine. Naš tekst nastavlja govoriti da anđeo koji se utaboruje uokolo Gospodinovog naroda da ih spasi. U stara su vremena Gospodinova djeca ponekada bila izbavljena čudesno.
Neki su bili izbavljeni iz zatvora, drugi nisu. Neki su bili izbavljeni od mača, drugi nisu bili. Mi bismo trebali prihvatiti Božju volju, što god ona mogla biti. Međutim, da bismo to mogli činiti, za naše duhovno dobro, naše dobro u konačnici, mi moramo shvatiti da su uvjeti i uslovi pod kojima smo mi bili prihvaćeni od njega, bili da mi dajemo sebe bezrezervno u njegove ruke. Ispravan strah ili strahopoštovanje prema gospodinu zasigurno bi nas vodili do toga da se prepustimo u potpunosti njegovom čuvanju i pod njegovo vodstvo i upravu. Naša su nam životna iskustva pokazala koliko smo nesposobni upravljati samima sobom ispravno. Gospodin će svakoga od nas izbaviti na način koji će nam donijeti najveću mjeru blagoslova. U danima apostola, anđeo gospodinov koji se je pojavio kao čovjek, izbavio je svetog Petra iz zatvora. To je bilo u interesu ne samo apostola, nego i cijele crkve, pokazujući im da se gospodin može u potpunosti brinuti za svoj narod, dajući im vrijedne pouke. I premda nam ta izvanjska očitovanja nisu dana u sadašnje vrijeme, mi imamo druge blagoslove koji više nego nadoknađuju ta izvanjska znamenja koja trenutno nisu za dobro crkve. Mi možemo reći sa apostolom da sve radi zajedno za dobro onih koji ljube Boga, pozvanima u skladu s njegovim naumom. Mi bismo trebali biti puni pouzdanja u njega, da smo mi predmetom njegove najveće brige ikada. Svaki svetac ima službujućeg anđela. Premda ne možemo biti previše jasnima po tom pitanju, mi razumijemo da sve jedan od gospodinovog naroda, u onoj mjeri u kojoj je jedno od Božje prave djece, ima službujućeg duha, osobu, anđela, koji je zadužen za njega. Taj anđeo podnosi svoj izvještaj gospodinu, bilo mjesečno, bilo tjedno, bilo iz sata u sat, mi ne znamo. Ako Bog smatra da je to mudar, ispravan na pravac postupanja, mi imamo svako pouzdanje u njegovu mudrost. Kako god da je Bog uredio stvari za nas, je u potpunosti zadovoljavajuće po tom pitanju. I mi smo sigurni da je posve ispravno i u potpunom skladu sa božanskim karakterom. Mi smatramo da je to načelo ilustrirano u knjizi proroka Daniela. Daniel se je molio i nakon nekog kraćeg vremena njegova je molitva bila uslišena. Anđeo Gabriel, koji je bio gospodinov glasnik Danielu, objasnio mu je izvjesne stvari. Na početku njegovog moljenja gospodin je namjeravao uslišiti ga. Gabriel je bio poslan posebno da ga obavijesti, ali je bio zadržan izvjesnim drugim dužnostima. Zbog činjenice o njegovom zadržavanju ne bismo trebali misliti kako bi Daniel ili bilo tko od gospodinovog naroda ikada bio zanemaren, nego da dok su manje Danielove stvari bile pod vodstvom nekog anđela nižeg ranga, postojale su važne stvari koje su bile povjerene Gabrielu kao opunomoćenom, tako rekuć, s obzirom na Danielov interes i druge stvari. Došlo je do kašnjenja i Gabriel je spomenuo zbog čega je to bilo. Perzijski knez mu je stajao na putu 21 dan. Mi smo do sada istaknuli da je ovo evanđeosko doba bilo drugačije od židovskog doba i prethodnih doba. Da nakon što je evanđeoska razdioba bila uvedena, izvanjska očitovanja kao što su darovi Svetog Duha, dar liječenja, dar jezika, tumačenja jezika i razabiranja duhova i anđelski posjeti su prošla. I da je tijekom evanđelskog doba Božja volja bila da duhovni Izraelov dom treba hoditi po vjeri, a ne po gledanju.
i da bi stoga bilo neprikladno, nakon što je crkva bila u potpunosti uspostavljena, očekivati da se pojavljuju anđeli, da se izvanjski očituju. Međutim, Gospodinovi anđeli imaju ipak zaduženje mnogo posebnije za nas od evanđelske crkve nego za bilo koga drugog od Gospodinovog naroda u bilo koje prethodno vrijeme u svjetskoj povijesti. Gospodin se posebno zanima za duhovni Izrael. Ti se anđeli stoga brinu za nas, nadgledaju naše poslove. I Božja su posredstva ili kanali koji nam prenose njegovu volju. To jest komunikacija u smislu providnosti za nas, prouzročujući te ili neke druge providnosti. Sveti anđeli nisu očiti našim osjetilima. Ne bismo trebali misliti da će nam anđeli šaptati na uho. Mi smatramo da anđeli koji sada šapću u uho jesu isti oni koji prevrću stolove, pokreću kuoija pločice, prenose informacije kroz ruku pišući i na razne druge načine komuniciraju uhu i oku duhovnih medija. Naime, zli duhovi, pali anđeli. Mi razumijemo da sveti anđeli ne rade ništa takvoga. Gospodinov narod sadašnjeg doba nalazi na svoju uputu u njegovoj riječi. Ne postoji potreba za knjigom Mormona, ili spiritizmom, ili novom misli, ili vidovitim moćima za Gospodinovu djecu. To su sve zamke protivnika i njegovih demona. Kristovi sljedbenici imaju Bibliju i nevidljive službe svetih anđela da se pobrinu za njihove interese i da providonosno čuvaju i vode njihove poslove. To je za nas veoma stvarno i od velike utjehe. Ako bismo razmišljali da to Bog sve sam radi, mislili bismo da nas je On zacijelo zaboravio. Ali imajući jamstvo njegove riječi da niti vlas neće pasti s naše glave bez znanja našeg oca, naše misli mogu počivati u činjenici da on ostvaruje svoje namjere u Kristu za svoju djecu kroz služenje svetih anđela.